Drage buduće studentice i studenti, pozdravljam vas s Veleučilišta Baltazar Zaprešić. Moje ime je Zlatko Barilović i voditelj sam stručnog diplomskog studija Projektni menadžment. Projekti pokreću gotovo sve važne poslovne procese. Razvoj novih proizvoda, uvođenje digitalnih rješenja, investicijske inicijative, organizacijske promjene, razvoj ljudi i istraživačke aktivnosti. Zbog toga su stručnjaci za projektni menadžment danas među najtraženijim zanimanjima. Stručni diplomski studij Projektni menadžment odgovara upravo na tu potrebu i studentima daje znanja potrebna za uspješno upravljanje složenim razvojnim procesima. Studij traje 2 akademske godine, donosi 120 ECTS bodova i po završetku se stječe stručni naziv magistar, odnosno magistrica projektnog menadžmenta. Program je interdisciplinaran i namijenjen studentima iz različitih područja koji žele razviti profesionalne i praktične vještine upravljanja projektima. Na studiju potičemo razvoj klasičnih investicijskih projekata, zatim startup projekata i svih ostalih vrsta projekata. Također razvijamo i kompetencije potrebne za uspješno upravljanje projektima u srednjim i velikim poduzećima. Studij je međunarodno registriran sukladno pravilima organizacije IPMA, a tijekom studija moguće je steći IPMA certifikate iz područja projektnog menadžmenta. Program surađuje i s drugim vodećim strukovnim organizacijama, poput PMI-a i PM Squared Alliance-a, te ostalim partnerima, čime se osigurava visoka razina usklađenosti s globalnim standardima i praksama. Program prati najnovije trendove, uključujući digitalne alate i sve važniju primjenu umjetne inteligencije u projektnom menadžmentu. Poseban naglasak stavlja se na rješavanje izazova stvarnih poslovnih sustava kroz stručnu praksu, u kojoj studenti sudjeluju u konkretnim projektnim zadacima i razvijaju iskustvo koje mogu odmah primijeniti. Studij se izvodi u 2 formata. Prvi je u potpunosti online, uz potpunu fleksibilnost, dostupan svima koji studij žele uskladiti s poslom, obitelji ili udaljenošću. Drugi je klasičan oblik nastave koji se izvodi u Osijeku. Namijenjen je studentima koji žele neposrednu interakciju, rad u učionici i pripadnost tamošnjoj akademskoj zajednici. Upravo Osijek daje ovom programu dodatnu regionalnu dimenziju i omogućuje studentima kombinaciju praktičnog rada i lokalne mreže poslovnih partnera. Ako želite studij koji povezuje moderne tehnologije, globalne standarde i poduzetništvo, onda je studij projektnog menadžmenta pravo rješenje za vas. Vidimo se na Baltazaru.